Narod HR govori zastupnik Miro Bulj. Zastupniče, kako komentirate Plenkovića koji zapravo za aferu vjetroelektrane krivi Slavena Dobrovića, bivšeg Mostovog ministra? Pa Mostov ministar i Most u to vrijeme su bili napravili ono što bi svaka pametna vlada radila, zaštitila bi hrvatske građane od velikih šteta, pogotovo po novčanike naših građana, 2 milijarde kuna štete. To su štetočne koje su poslije ministra Dobrovića potpisala, to je Plenkovićeva vlada koja ne može bježati od odgovornosti potpisa ministra Čorića na ovaj štetan projekat. Slaven Dobrović kao ministar Mosta u to vrijeme učinio ono što je jedino mogao učiniti, znači zaustaviti taj štetni projekat za Republiku Hrvatsku, a kad govorimo o štetnosti tih projekata na tim područjima, ne smijemo zaboraviti da su jedni od ključnih lobista bili koalicijski partner HDZ-a, to je SDSS, Milorad Pupovac, koji je u biti i SDSS koji su u biti i omastili najviše po tom pitanju, ne skrbeći baš previše o ljudima na tome području Krš-Pađene, gdje su ljudi Pađanima i okolici Knina, gdje su im nanijete velike štete i po pitanju okoliša, samo krajobraza, ali i velike štete tim ljudima po pitanju samog njihovog življenja. Ti krajevi su, trebaju poticaje, trebaju investicije, ali ne samo eksploatacija, kao što su nekada velike kolonijalne sile eksploatirali Afriku i napravili to vrijeme što su napravili. Netko stvara carstvo na račun tih područja. Ja sam posebno emotivan na ta područja i nije samo ta vjetroelektrana u pitanju. Dolje je na svakome brdu, doslovno brežulju, se postavljaju vjetroelektrane koje se rade protiv interesa hrvatskih građana. Most je u to vrijeme predlagao, i sad ima taj prijedlog, da se postavljaju mikrosolari na tim područjima, poglavito za socijalno ugrožene građane Republika Hrvatska, pola milijarde kuna uz lokalnu regionalnu samoupravu daje sredstava socijalno ugroženim obiteljima za ogrjev u zimskim uvjetima, a sa mikrosolarima bi pokrenuli gospodarstvo, jer od vjetroelektrane niti jedan dio nije proizveden u Hrvatskoj. A solare mogu se proizvoditi u Hrvatskoj, znači imamo pamet za to, imamo ljude koji pokrenuli građevinu postavljanja toga na krov, međutim, očito obitelj, neovisna obitelj, energetski neovisna obitelj u Republici Hrvatskoj nikome ne odgovara, jer jednostavno moraju držati ljude u siromaštvu i pod kontrolom da bi se hvalili pred izbore da su dali nekakve socijalne mjere tim ljudima, a u biti mogli bi svaka obitelj biti proizvođač. Samo za ove poticaje godišnje, milijarde i pol kuna godišnje što dajemo svojih džepova vjetroelektranama, za 4-5 godina mogli smo na sve krove u Republici Hrvatskoj postaviti mikrosolare i na taj način i ojačati naše neovisnosti naših ustanova, naših škola, vrtića, bolnica, a poglavito naših obitelji koji bili, ponavljam, energetski neovisni i mi u EU najmanje koristimo sredstava, najmanje koristimo sunčeve energije, 0,3%, EU je 5%, a mediteranske države čak su došle i do 13, 14, 15%, a mi 0,3%. Čak više Finska, zemlja koja nema bogatstvo sunčanih dana koje ima Hrvatska, to više koristi sunčevu energiju nego Hrvatska. Znači, tu su isključivo osobni interesi kapitala protivno interesima građana. U nas je svi zakon, pa evo što je potpisao Plenkovićeva vlada, ministar Čorić, zato nije imao ni hrabrosti doći na interpelaciju. Most interpelacije da ga brani jer je svjestan da je tu nanesena ogromna šteta hrvatskim građanima, a poglavito me iritira kad slušam gospođu Šimpragu iz SDSS-a koja plaće nad stanovništvom toga kraja ovdje u Saboru, a u biti ona je županica, dožupanica, koalicijski je partner HDZ-u i sve štete koje je napravila na području Šibensko-kninske županije, ona je zajedno napravila svojim koalicijskim partnerom HDZ-u. Most je predlagao i uvođenje isključivo gospodarskog pojasa, no taj je prijedlog odbijen. Sada Italija namjerava uvesti svoj isključivi gospodarski pojas. Možete li objasniti kako će se to odraziti na naše ribare? Hvala vam lijepo na tom pitanju. Vrlo mali broj medija u medijskom prostoru govori o tome. O tome ću sada na stanici govoriti u Hrvatskom saboru, pa se spremam, jer jednostavno je nevjerojatno da je Most davao dva puta prijedlog o proglašenju što imamo pravo po međunarodnom pravu isključivog gospodarskog pojasa, ali očito je puno biti Andreju Plenkoviću prijateljstvo sa fašistom Tajanijom,
koji svojata Dalmaciju, Istru, koji jednostavno njegova prijateljstva su puno bitnija na štetu našeg Jadrana, Jadranskog mora, kojega moramo zaštiti, jer talijanske flote branaju, doslovno oru podmorje Hrvatsko u ulovima ribe i mi jednostavno imamo ogromnu štetu, a ekonomsku dobit imaju isključivo Talijani. Sada Talijani proglašavaju isključivi gospodarski pojas, rugaju se hrvatskoj vladi, a hrvatska vlada vam ovo zgleda šuti, radi isključivo u interesu, protivno interesa naroda, u interesu u ovom slučaju Talijana. Zbog čega to trebalo pitati našeg premijera? Inače, u kontinuitetu, kada se imala volja u bivšim sazivima proglasiti isključivi gospodarski pojas, tada su nas pritiskali, moramo zatvoriti, uhititi, locirati naše generale, Gotovinu, Markača, nemojte proglasiti isključivi gospodarski pojas, tako da dodvornička politika o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa je obaveza ustavna hrvatske vlade da štiti suverenitet hrvatskoj teritorije. On zaboravio da je teritorij i more, i kopno i more. Znači, hrvatska vlada i Andrej Plenković krše ustavne prihvaćanje MOST-ovog predloga o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa i time ugrožavaju suverena prava Republike Hrvatske. Očekujem da će i Vijeće na nacionalnu sigurnost, gdje je i Milanović predsjednik Republike Hrvatske i premijer, da će napokon neko pokrenuti to pitanje o zaštiti suverenog interesa Republike Hrvatske, a to je našega teritorija, našega Jadranskog mora. U svojim izlaganjima često ističete korupciju na toj državnoj razini, ali i probleme s kojima se susreće Dalmatinska zagora. Možete li objasniti koji su to problemi? Dalmatinska zagora je područje od Krke do Neretve, od kada su županije osnovane. Znači, otišlo je 100.000 ljudi od Krke do Neretve. Dalmatinska zagora je bila najveći potencijal, poglavito ljudski potencijal. U ovome trenutku imamo ogroman problem. Primjer, u Cetinskoj krajini prošle godine je upisano u prvi razred osnovne škole 443 učenika, a ove godine 401, što znači dva razreda manje samo u Cetinskoj krajini, a tako još gori su podaci i u Kninskom i u Drniškom kraju i samom središtu Zagore i Vrgoračkom i Imotskom. Znači, cijela Dalmatinska Zagora i Dalmacija su zaboravljeni. Jedino što imamo pred izbore uvijek iste projekte koji se obećavaju, koji su u biti žile kucavce, kao što je brza cesta spoj, spojeve na Cetinske krajine, Kukuzovac, Križice ili Drniškog kraja sa Kninskim krajem sa autoputem. Jednostavno, dolaze pred izbore, obećavaju uvijek iste projekte. A evo pa imamo sjednicu vlade u Splitu prije 3 godine gdje se obećalo 2 milijarde kuna projekata, do sada nula, ništa. Znači nula, Andrej Plenkovića vlada je nula uložila kuna. Jedino što rade, ljude dovode do praga siromaštva i da nekakve male socijalne mjere pred izbore, umjesto da naše daju da bi predobili ih kao birače, i predizborno asfaltiranje po selima, da se glasa za nje, tako da u Dalmatinskoj Zagori se provodi politika da imamo prazne škole, neće se dići plać na autobusnim kolodvorima, nema jednostavno više, neće se u rodilištima dječji plać, nego se čuje na autobusnim kolodvorima plać roditelja koji prate svoju djecu. Tako da imam brojne prijedloge, brojne amandmane sad i za ovaj proračun i za prošli proračun koji nije prihvaćen, i naravno da već duže vremena, već jedno vrijeme spreman i zakon o Dalmatinskoj Zagori, Dalmaciji, naravno te treba ući i Lika, jer ovo što je se dogodilo sa projektom Slavonija, gdje se tim novcem evropskim u biti samo omastili kadrove i članove HDZ-a i njima preloženih ljudi, da se to ne smije ponoviti. Dalmatinska Zagora i Dalmacija su apsolutno zaboravljene po pitanju najvažnijih projekata. Imamo jedan ogroman problem, poticajnu politiku gdje se potiču poljoprivreda, a u biti u Dalmaciji cijeloj, sad ćemo uzeti cijelu Dalmaciju, imamo problem da imamo 200.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, a mogli bi hraniti 11 miliona, a nemamo sustave navodnjavanja, na primjer u mom Sinjskom polju, a da 6.000 hektara. Jednostavno,
ova vlada nema osjećaja prema tim područjima i podjela poticaja ljudima koji ne znaju kako krava izgleda na tom području, ljudi koji nikad nisu bili do, ne znaju koliko krava ima sisa, ja sam to jednom rekao, stoga ne stignim reći, jer sam živi na selu i znam šta znači baviti se poljoprivredom, ti poticaje odlaze i ko zna kome i to treba naravno podhitno zaustaviti i davati isključivo poticaje obiteljima na tim područjima da ostanu živjeti u drniškom kraju, kninskom kraju, cetinskom kraju, imotskom kraju, jer na ovaj način budemo li nastavili provoditi ove politike koje imaju vlade, to je ponašanje gore nego svih okupatora koji su bili na tim područjima, a rezultat je prazna Dalmatinska zagora, u biti prazne 2/3 Hrvatske. Ovaj potres u Zagrebu je bio katastrofalan, međutim, to je niti 1% od onoga što je napravile politike u ovom dijelu Dalmatinske zagore i 2/3 Hrvatske koje su apsolutno zaboravljene. I niko ih ne spominje. Bliže nam se i obljetnica u Vukovaru. Kao hrvatskom branitelju, što za vas znači taj dan? Ja ću ići u Vukovar, naravno volio bih i u Škabrnju. To je, Vukovar je simbol slobode, simbol otpora, simbol ponosa, simbol hrvatskog jedinstva, a simbol hrvatske slobode. I Vukovar i žrtva Vukovara se ne smije zaboraviti. Vukovar je grad koji treba ne samo ostati zapisan velikim imenima, nego Vukovar mora biti grad kojega će naša djeca u udžbenicima imati kao simbol opstojnosti hrvatskog naroda na ovim područjima. Zastupniče, hvala vam lijepo. Hvala vam.